obzirom sam ja urednik tog braniteljskog portala, dakle, pratim ja i tu glas, a ovdje je Mili Maršić, s kojim ja usko sarađujem sa portalom Promedija. Bogu hvala, pa postoji Mili Maršić. Dakle, ne mogu ja sebe tu sada uzeti iza njega, ali on pronalazi takve teme. Prošao je nekoliko tema za Rijeku u Groču. Dakle, feal, aktualno, stalno, neponovljivo i neponovljivo se više nikad. I basanje otpada kostiju i mesa u Rijeku. Mili je izišao, snimio, vezano za kosti, one su praktično prije 24 sata sklonjene očine. Dakle, hvala Bogu što postoji takvi kao Mili, mediji koji to prate takve stvari. Znači, to je odlična stvar da mediji se uključe i da prate to stanje. A što se tiče zagađenja, svi smo svjesni od izvora rijeke Lišice pa dalje zagađenja ima. Ono što bih ja, pošto sam dugo u tom padežu, učinio kao zastupnik, prvo bih otkrio sve one koji su kanalizacijske cijevi ubacili u rijeku Lišicu i u kanal za navodnjavanje. To je prva stvar koju bih ja, znači, poslao u inspekciju da pronađu svaku cijev koja je ubačena u kanal od Borka do Tušnovića i Jana. Druga stvar, pronašao bih sve one koji su zakamuflirali i spremili te svoje otpadne vode u rijeku Lišicu. To niko nije spomenuo, svi znamo da se to događa. Ja bih to zaustavio. Pravili se kolektor otpadnih voda. On se pravi, ali tvrdim vam odgovorno da i dalje idu te otpadne fekalije, to ostalo u rijeku Lišicu. Dakle, to treba zaustaviti. Ali nema izgleda još takve inicijative, takve svijesti. Ko je ikad rekao da se to uradiš, ne ja sad napomenuo. Ko je to ikad rekao? A ja bih se zato borio, sigurno budite, da se to otkrije i da se to zabetonira i zaustavi. Hvala, gospodin Radić. Ja vam mogu kazati da sam jedan od prvih vijećnika gradskog vijeća, ne županije, znači koji je pokrenuo kaznenu prijavu protiv jednog privatnog poduzeća koje je ispustilo industrijske otpadne vode u rijeku Ugrovaču i gdje unatoč činjenice da nije postojao inspektor natjerao vlasti, da je direkt vlasnik firme morao platiti kaznu i da je direktorka odgovorna osoba morala platiti kaznu. I rekao sam da neću tu stati, da ću ići na višu razinu. Razlog je sljedeći zato što te vode dolaze do rijeke Lištice i idu dalje niže tokom južno prema Blatu i svi oni ljudi koji koriste vode za navodnjavanje, njihovo zdravlje je ugroženo. To je jedna malo šira slika. Vezano za županiju, mislim da tu, obzirom da su na vlasti u sva četiri grada jedna te ista stranka, HDZ, oni u proteklom razdoblju 30 godina nisu napravili ništa da naprave, znači, sustavno rješavanje otpada koji se ne razvrstava, znači, bilo je možda u razgovorima nekih pokušaja oko spalionica, ali znači nisu se nikad uzeli u koštac da nađu određeno područje i da pokušaju riješiti možda čak i iz drugih općina koje je nedovoljno kapaciteta, pa da to riješe kroz tu spalionicu. I to sam čak inicirao na gradskom vijeću gdje je to, kako bih rekao, tako leže, odbija se. I događa se nama, recimo ovdje, konkretno što ja znam u gradskom vijeću, mi smeće odavde po znatno većim cijenama odvozimo u zemlju. Znači to na kraju u konačnici košta građane, a znači županija kao županija nije ništa, evo, mogli su pokrenuti, a nisu to rješavali. Hvala lijepa, Tamac, da smo okvirili u svoje dvije minute. Gospođa Lovrić, izvolite. Naravno da taj problem postoji, znači već dugi niz godina, kao što su rekli kolege, jednostavno na tom rješavanju tog problema rekla bih da se nikad nije nitko dovoljno zadržao. Druga stvar, mi smo, evo ja kroz svoj rad u Skupštini, postavljala sam par puta pitanje i predlagala, znači, da se uvede razvrstavanje otpada gdje bi se znatno smanjio i da se napravi reciklažno dvorište. Evo, u Širokom Brijegu konkretno pokrenuta inicijativa za izgradnju tog reciklažnog dvorišta i mislim da je tu najveći problem prebacivanja loptice, kako bi ja to u žargonskom
riječniku. Rekla je, kad kažete nešto na skupštini, oni kažu to je u nadležnosti grada ili općine, kad kažete nešto gradskom vijeću ili općinskom, to je u nadležnosti županije i dosta se i to koristi. S druge strane, tu je kultura, gdje moramo priznati, ja bih najviše voljela uložiti u educiranje, da se od malih nogu, da se djeca u školskoj dobi nauče sortiranju tog nekakvog otpada što su radile sve ove zemlje. I onda ćete dobiti čist grad ovako, znači mi imamo kulturu da netko to opet od građana baci, znači nije se smeće stvorilo samo na tim deponijama, nego netko je morao donijeti svoje iskuće. Dugo je problem bio u Širokom Brijegu, konkretno što većina ljudi nije imala odvoz smeća, onda su tražili te, da tako kažemo, vjerojatno alternativne ove, gdje su se, evo, pošto ste i sami naveli, i to definitivno ne radi se na tom rješenju tih deponija. Na moje pitanje u skupštini nisam nikad dobila odgovor, baš na ovo konkretno, jer sam uputila ministarstvu okoliša pitanje šta se uradilo po pitanju sanacija, ili dobijete neki šturi odgovor da se radi, a mi svi znamo da kad gdje god prođemo, evo, nebitno u kojem smo gradu, ovdje ili općini u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, da postoje te deponije. Mislim da se sustavno treba riješiti, da se treba uvesti, kao što sam rekla, i reciklažno dvorište, da se treba napraviti i jedan dio za građevinski otpad, jer znamo da ljudi koji imaju građevinski otpad nemaju trenutačno ovdje nekako sustavno rješenje. Tako da uvijek postoji mogućnost, samo mislim da ljudi koji su na vlasti trebaju malo brže i malo ažurnije odrađivati neke stvari. Hvala lijepa, gospodin Lukmin. Ja nisam ovdje dobro shvatio pitanja, ali ja ću se bazirati na Brelo Vrijorcice u Ljubuškom, gdje je odakle Ljubuški 90% dobila vodu. Prije nekoliko godina sam još bio vijećnik, imali smo tako jedno okrugli stol gdje je bio stručnjak i nam je tada objašnjava da nam je biti posuši za građevina Vrijorcice. Znači nije samo bitno u svojoj općini da mi to čistimo, znači ako je bitno u čitavoj županiji, to smo sami rekli. A problem posušja je, znate, ne znam da imate klaonice, puno klaonica. To je veliki problem, ja ne znam li sad riješiti. Tada gospodin, taj stručnjak, ja nisam stručnjak za to, govorio, vi gore urgirajte da vam oni ne bacaju u jame te kože i to, jer vas sve to dolazi u Vrijorcicu. Evo vam sad slučaj, Hrvatska sufinancira u Ljubuškom kanalizaciju zbog svoga izvora pruda u Metkoviću, koji ide preko Neuma na otoke. Znači, oni su svjesni da Ljubuški zagađuje tu vodu. Znači, nismo mi tu samo na jednoj općini, na jednom gradu, na jednoj županiji. Što se tiče u Ljubuškom, ako ćemo već o smeću pričat, kod nas pa je došla na jednu drugim općinama, dok sam ja bio vijećnik, Alba. To je nekako njemačka firma, ali ne radi po njemački kod nas, koliko vidim, radnike ne plaća ni 30%, što mi je smiješno, ako je već, to su u biti dozvolili naši vlastodržci, jer ako onaj tamo radnik u Njemačkoj ima 5000 eura što nosa kante od smeća, našemu dali 1000 maraka, no, i u onom slučaju sam saznao da su svi sad u štrajku, da neće rad jer to je težak posao. A imamo mi problem što je rekla Marija, nedavno su kod nas bilo, mi smo napravili negdje 60 hrpa smeća u čitavom gradu Ljubuškom, znači u čitavom teritoriju. Znači mi kao ljudi, polazeći ja o sebe, ja živim na selu, ljudi kroz auto bacaju još kroz prozor. Kad to vide recimo stranci koji dođu tu, jer imaju kod nas već onih kuća sa bazenima gdje ljudi dolaze iz Njemačke, Nizozemska, vide to, ljudi se krste. Nije jasno, kroz prozor baca čovjek, ili to je u nas još uvijek normalno, ajmo biti. Da to ljudi radi, niko neće, uradite to u Njemačkoj, zvaće vam policiju. Znači ja, i mi građani, najlakše je da je sve vas kriva. Znači ja polazim od toga da smo i mi smo svi, nismo mi ni blizu toga da to riješimo, živimo na selu. I, kod nas dole nema ti rudnika, nema ti hrpa, ali ima na ovakav način. Divlji deponi. Divlji deponi, evo, rješava se. Vidim, većinom su, dosta je to organizirano i ovaj, naša firma, kako ima kravicu vodu, pa dobro financijski stoji, vidim, imaju rudnik zlata na neki način. Zna dole, oni će ove godine možda 3-4 milijuna zaraditi samo na kravici, imaju novaca, pa hvala Bogu, čiste je to, evo, mislim da su skoro sve očistili te hrpe. Evo, tamo nije isteklo vaše vrijeme.